Sada će riječ preuzeti predsjedavajuća općinskog vijeća Velika Kladuša, gospođa Edina Abdić-Pleho. Izvolite. Poštovane sugrađanke i poštovani sugrađani u domovini i dijaspori, vijećnice i vijećnici općinskog vijeća općine Velika Kladuša, članice i članovi stalnih i povremenih radnih tijela općinskog vijeća, direktorice i direktori javnih i privatnih poduzeća kao i javnih ustanova, šefovi službi općinskog organa uprave, gospodine načelniče, cijenjeni gosti, ja vas srdačno pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na svečanu sjednicu općinskog vijeća povodom 23. februara, dana općine Velika Kladuša. Svečanom sjednicom općinskog vijeća završavamo obilježavanje dana naše općine. A u programu ove godine su sudjelovali brojna udruženja, kulturno-umjetnička društva, sportski kolektivi, sportski savez, učenici osnovnih i srednjih škola, djeca iz lokalnih obdaništa, dakle mlade sugrađanke i sugrađani koji su svojim doprinosom obogatili i oplemenili ovogodišnju manifestaciju. Velika Kladuša i njeni građani ponosni su na svoju višestoljetnu ulogu u kreiranju povijesti kako Bosne i Hercegovine, tako i okruženja. Prilikom okupacije Bosne i Hercegovine od strane Austro-Ugarske monarhije, Velika Kladuša sa okolinom i njeni građani pružili su najduži otpor. Uloga ovog grada i njenih građana time postaje značajnija tijekom Drugog svjetskog rata, kada je Kladuša po prvi put oslobođena 23. februara 1942. godine, pa sve do 14. marta. Drugo oslobođenje Velika Kladuša je zabilježila početkom novembra te iste godine, a tako stečena sloboda je trajala do januara 1943. Prvo oslobođenje naše općine ostvareno je zajedničkom oružanom borbom muslimana, Srba i Hrvata sa velikokladuškog područja, ali i sa područja Korduna i Banije. U kontekstu tadašnjeg vremena, kada je cijela Europa bila pod fašističkom čizmom, antifašistički pokret i antifašistička borba koji se razvio na našem području valja sa današnje tačke gledišta pravilno valorizirati. Upravo iz tih razloga, prije više od pola stoljeća, donijeli smo odluku da se 23. februar sa punim pravom slavi i obilježava kao dan naše općine. Spomenici narodno-oslobodilačke borbe i narodno-oslobodilačkog pokreta naš su podsjetnik na žrtve naših sugrađana koji su bezrezervno stavili se u funkciju obezbeđivanja slobode i ravnopravnosti nas samih. Nama, izabranim dužnosnicima, treba biti još jačiji i isticajniji i podsjetnik i poticaj da sukladno ustavnim, zakonskim, statutarnim i poslovničkim obvezama zalažemo se za svijetle tekovine antifašizma, za ravnopravnost naših građana te na punom poštivanju osnovnih ljudskih prava i temeljnih građanskih sloboda. Današnja svečana sjednica ujedno je i posljednja svečana sjednica ovog saziva općinskog vijeća, pa samim tim je i prilika da se uradi kratak osvrt na rad ovog tijela lokalne samouprave. Protekli period možemo okarakterizirati kao poprilično turbulentan sa velikim oscilacijama u našem radu. Od prve godine, kada smo zabilježili najaktivniji rad vijećnika i članova radnih tijela općinskog vijeća, pa do višemjesečnih blokada, opstrukcija u radu i zasjedanju ovoga organa vlasti. Bez obzira na te činjenice, redovno smo podnosili sami sebi izvještaje o radu, koji su trebali poslužiti nama svima kao korektivan faktor za aktivnosti koje propuštamo ili dobar poticaj za aktivnosti na kojima smo ustrajavali. Pa i po ovoj činjenici smo drugačiji i posebni od drugih. Takvu praksu smo naslijedili od svojih prethodnika. Inovirali smo je, unaprijedili, te takav trend trebamo ostaviti i onima koji će tek sjesti u vijećničke klupe. Biti na čelu općinskog vijeća bio je popriličan izazov i za moju malenkost.
Svjesna da promicanje drugačijeg načina rada, zalaganja za ostvarenje prava vijećnika i članova radnih tijela, pa i rada mjesnih zajednica, poduzeća i ustanova čiji smo osnivač, će dovesti do određenih poteškoća u mijenjanju ustaljenih praksi, no zahvaljujući vijećnicima i ljudima koji su shvatili i prihvatili promjenu, mogu konstatirati da smo u tome djelomično uspjeli. Više nego ikad naši građani su bolje upoznati sa nadležnostima vijeća, njegove uloge u lokalnoj samoupravi. Također, više nego ikad educirali smo predsjednike mjesnih zajednica, te su i oni u skladu sa svojim financijskim i drugim mogućnostima pokazali taj napredak. Približili smo djelovanje vijeća, vijećnika i radnih tijela građanima pri donošenju važnih odluka kroz organiziranje i učestvovanje u javnim raspravama ili putem amandmanskog djelovanja na odluke sa ciljem obezbeđivanja prijedloga građana na oblik i obim odluka koje su od njihovog značaja, a koje ovo tijelo donosi. Dakle, možemo konstatirati da smo u nekoj mjeri bili uspješni, uzimajući u obzir da je mijenjanje dosadašnjeg načina rada i praksi proces, a proces ne može se desiti preko noći. Stoga, dozvolite mi da i ovo vrijeme uvodnog izlaganja iskoristim da se zahvalim onima koji su prepoznali i pomogli o novom zaokretu u radu vijeća i njegovih radnih tijela. Prvenstveno, dozvolite mi da se zahvalim prvom sekretaru općinskog vijeća, gospodinu Senadu Okanoviću. Dozvolite mi da se zahvalim svim vijećnicima, pogotovo onim vijećnicima koji su mi bili bezrezervna podrška, ali isto tako i onim vijećnicima koji su se na neki način odupirali drugačijem načinu rada, ali ipak takav pristup je rezultirao upornijem i ustrajnijem očuvanju digniteta vijeća kao predstavničkog organa vlasti. Također, ovo je prilika da se zahvalimo za strpljenje i trud uposlenika stručne službe općinskog vijeća koji nerijetko ostaju zapostavljeni ili u sjeni, ali su jako važan dio tima kojeg čini općinsko vijeće. Bez obzira na izazove koji su stavljeni pred nas, ostavljamo mogućnost onima koji će doći iza nas da inoviraju i unaprijede već postojeće dobre prakse, ali i da budu kreativniji u uvođenju novih. Biti vijećnik je zaista odgovorna funkcija. Samo upornošću i shvaćanjem vlastite uloge u okviru zakonom datih nadležnosti može se biti uspješan predstavnik građana u ovom organu vlasti. Uvaženi gosti, drage sugrađanke i sugrađani u našoj domovini i dijaspori, mi smo ovim činom iscrpili predviđeni protokol svečane sjednice općinskog vijeća. Ono što meni preostaje jeste da u ime općinskog vijeća i svoje lično ime svim građankama i građanima Velike Kladuše, dakle u domovini i širom dijaspore, želimo sretan dan 23. februar, dan općine Velika Kladuša.